Poštovani gledatelji, kao što vidite u ovom dvorištu suše se bajami, što znači da je pri kraju berba bajama. To je mediteranska kultura koja bi trebala zapravo biti više zastupljena u Dalmaciji. Mi smo ovdje na području Trilja gdje ima, kako kažu, desetak proizvođača bajama, što znači da na području Sinja i šire ima nešto više od desetak proizvođača. Mi smo posjetili ili dvojicu. Od spomenutih desetak proizvođača svakako valja istaknuti Branka Kalopera iz Trilja zbog njegova dugogodišnjeg bavljenja proizvodnjom bajama. Startao je 2001. godine bez kredita, jedino uz pomoć Splitsko-dalmatinske županije. Ja sam ulagao u podizanje nasada, znači podizanje nasada, proizvodnja bajama, prerada, sušenje, skladištenje i sve do finalnog proizvoda, do bajamove jezgre. Bez kredita, samo uz pomoć županije? Jedini kredit što sam od županije digao 40.000 kuna, to sam za uvoz strojeva koje sam kupio u Italiji, usplaćen PDV bez vraćanja kapitalnih ulaganja, bez pomoći države i bez pomoći ikoga. Ono što zaradi ulaže u nabavu strojeva, bez kojih se ne može kompletirati proizvodni ciklus od polja do stola, odnosno do finalnog proizvoda. Evo sad ćemo ukratko pojasniti cijeli postupak. Ubrani idu najprije ovdje, jel tako? Ubrani sa stabla idu direktno ovdje, sa stabla ubrani. Onda iza ovog stroja idu na sušenje i prebiranje poneke ljuske. Nakon očišćenih i osušenih bajama dolazi stroj za tučenje bajama. Koji te bajame tuče. Još jedan stroj kojega sam ja pretvorio u dva stroja. Jednom inovacijom pregradio sam ga i na jednu stranu sam ugradio sito, jer kad se bajami stuku, onda postoji postotak prašine. Ja s ovim sitom odvojim prašinu prije obrade na turbo puhalo, jer bi mi turbo puhalo stvaralo toliki oblak prašine da ne bi mogao raditi. Iza turbo puhala ostaje jedan postotak jezgre, to je finalno se čisti na ovaj dio stroja, drugi dio stroja. Znači, ovo je u stvari dupli stroj. I nakon toga pakiranje? Nakon toga dolazi pakiranje, prodaja i testa. Ovo ovdje? Ovo ovdje je jedno turbo puhalo koje razdvaja ljusku od jezgre. Radite li usluge kolegama? Možda nemaju svi koji proizvode te strojeve. Radim usluge, izađen u susret, a najvolio bi da svaki ima svoj. Jer se tada može vrlo lako pojaviti brzo na tržištu, bit ćemo isplativiji, ekonomski isplativiji i moće sortira bajam kako on želi. Jedan od kolega proizvođača koji se koriste Kaloperovim strojevima je Dražen Rančić, čija berba bajama je također završila na nasadu starom 12 godina. Površine oko 1,5 hektar u Brnazama, područje Sinja. Brala je cijela obitelj desetak dana ručno, ali brzo će stići i strojevi, jer je obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo apliciralo na mjeru 631 iz programa ruralnog razvoja, dobivši 15.000 eura. Dobio sam sad 15.000 eura, tako da sad moram kupiti strojeve, jer sam napravio takav program, jer nemam strojeva za tuč bajame, odnosno odvajanje od zelene ljuske i tuč, odnosno mlivenje bajama i takozvanu puhalcu da bi to sve očistio. I u tih 15.000 eura mi dolazi sistem protiv mraza, jer ova mikrolokacija naša je ovdje, ovdje je blizu Sinjsko polje i dosta imamo problema u proljeće sa takozvanim proljetnim mrazevima. Ugrađen je i sustav za navodnjavanje putem kredita od 50.000 kuna. Ovo je velika vodosprema. Da, upravo tako, u kojoj stane preko 300.000 litara, u dimenzijama 18 metara duga, 8 široka i 2,60 duboka, tako tu pohranim vodu da bi mogao u ljetnem periodu zalivati, a ujedno će mi služiti u proljeće protiv mrazeva kad postavim ovaj sistem mikroraspršivača. Ovo je visoki uzgoj, koliko ide u visinu? Ova stabla su stara, rekao sam već nekih desetak godina.
10-11 godina. Imali skraćivanja? Međutim, za sada još ne. Pustit ću i najmanje neki, možda i 7 metara da dođu, postignu visinu i onda ćemo tek ići na skraćivanje. Jer onda više ne mogu i toliko visoko ni brat, ni polivat, ni obrezivat. I koliko na tom jednom stablu može biti ploda? Pa evo sada u prosjeku od pet, sad sam imao neki stabala više od 20 kila, najmanje otprilike od 5 pa do eto, 25 kila, s tim da su u trendu rasta i svake godine, ajmo reći, imat će više i više i ploda i tako da će imati i veću količinu. Ovo stablo je ostalo, zbog čega? Evo, zato što nisu zreli još, odnosno evo tek su počeli pucati, ovo je jedna od vrsta koja je meni manje više služi za oprašivanje. Uvjeti za ovu proizvodnju su dobri u Dalmaciji, gdje postoji zavidna tradicija. Ova kultura treba prilikom sadnje imati jedan veliki oprez da se odabere lokalitet koji odgovara, koji ima kvalitetnu zemlju, dakle analiza zemlje je neminovna prije same sadnje, odnosno kad sadimo moramo paziti da je i nasad osunčan i da ima dobru prozraku. To govorim upravo zbog biljnih bolesti koje mogu stvarati veliki problem u nasadu bajama ukoliko nisu posađeni na pravom mjestu, ali da se vratimo još na sam početak prilikom sadnje, o čemu treba voditi računa, to je sortiment. Pošto je ovo područje Dalmatinske zagore, moramo paziti da to budu sorte koje su kasno cvatuće, dakle koje su otporne na kasne mrazeve, kojih gotovo svake godine imamo. Bajam je roba koja se dobro plasira na domaćem i inozemnom tržištu. I to ne samo od jeseni do nove godine, kad raste njegova potražnja zbog pečenja blagdanskih kolača, nego i za druge potrebe. Ja prodajem najviše sad do sada po Splitu, međutim sad, pošto imamo sve veće količine i nas je već tu stuplo 5-6 sa malo većim urodima, po nekoliko tona, tako da sad moramo tražiti neka nova tržišta, kao što su Rijeka, Zagreb i možda čak i dolje Dubrovačko područje i tako. I izvoz za Njemce. Njemce su vam jedan od većih potrošača i posebno, ja znam, dok su moji badem prodavani, odnosno bajami prodavani na splitskoj tržnici, da je najveći kupci su bili sa kruzera Njemci. Bajam je vrlo tražena voćna vrsta, može se prodati u svako doba godine, može se dugo čuvati, lako se najvažnije je uzgojiti bajam, dobro ga osušiti i uskladištiti. A što se tiče prodaje, to se može prodati u svaka doba. Ovo su bajami sada skoro do kraja osušeni, vani, na lipom suncu i sada idu u skladište u moju jednu lipu kućicu koju sam napravio samo za bajame i oni stoje na tavanu do narudžbe. Kad dobijem narudžbu za određene kilažu bajamove jezgre, ja puta 3 toliko kila stučem bajama i to mora biti to. Kad sve zbrojimo oko 300 stabala, u prosjeku 10 kila bajam daje uz prave agrotehničke mjere, odnosno uz navodnjavanje, bajam može dati više. Meni je da nešto manje jer pola nasada nema navodnjavanje, jer sam odbijen od evropskih fondova kao nepovratna sredstva za natapanje mojih bajama. Nisu mi prihvatili moj program, ne znam zašto, ali meni će da, dragi Bog, dogodine, da će kišu. Niti jedna vlast, ni vlada, ništa nije napravila za seljake, samo obećaju, a od toga nikakve koristi. Ako nam je stalo do realnog sektora, onda ćemo još učinkovitije i konkretnije pomagati u apliciranju glede dobivanja sredstava onima koji stvaraju, a ne onima koji prikazuju da rade samo na papiru. Kreću isplate 806 milijuna kuna avansa izravnih plaćanja u drugoj polovici studenog. Proračunom Ministarstva poljoprivrede za 2016. godinu osigurana su sredstva za isplatu avansa poljoprivrednim proizvođačima za proizvodnu 2016. godinu. Avans u iznosu od spomenutih 806 milijuna kuna bit će isplaćen poljoprivrednim proizvođačima u drugoj polovici studenog, zaključno sa 30. studenim 2016. godine. Avansne isplate uključivaće osnovno, zeleno i preraspodijeljeno plaćanje te proizvodno vezano plaćanje za sektore voća i povrća.
Već je poznato da općina Marina ima najviše stabala maslina, oko 1,5 milijuna stabala. Ovo je Rastovac mikrolokacija gdje ima, kažu, najviše stabala maslina u sklopu cijelog maslinarskog područja općine Marina. Idemo provjeriti kakvo je stanje i kad će berba. Žena Beljan, u ime savjetodavne službe, recite kakvo je stanje, hoće li biti malo ranije berba, masline nisu loše, što je bilo sa napadom maslinine muhe? Pa evo, ovdje imamo baš primjer, mi se nalazimo u jednom krasnom masliniku koji se intenzivno obrađuje, znači ispoštivala su se sva agrotehnička pravila. Još uvijek nije vrijeme za berbu, plodovi su tek počeli sad lagano mijenjati boju, tako da će se očekivati berba negdje krajem ovoga mjeseca, bilo bi najidealnije. Znači od svjetlo žute do tamno ljubičaste, znamo onaj omjer, negdje 3/4 tamno ljubičaste i 3/4 zelenih i 3/4 žuto-zelenih plodova. Tako da će biti izvrsna kvaliteta. Mi se nalazimo na lokalitetu gdje nema baš uboda, vrlo malo, tako da će biti, pretpostavljam, ako se ispoštivaju određena pravila, ako ga isti znači dan beremo i nosimo na preradu, da će biti ulje vrhunske kvalitete. Kakvo je inače stanje plodova? Pa ovisi sve o mikrolokalitetu. Prije par dana sam bila na lokalitetu gore Mitlo, ove Zagore Marinske. Tu ima uboda i moram reći poprilično i dosta. Ima čak i dosta uboda i u jednom plodu i do 2-3, tako da su počeli i plodovi otpadat. I ako sad nastave ovo burno vrijeme, može se očekivati da dođe i do dosta opadanja plodova. Tako da svaki maslinar mora obići svoje nasade, ocijeniti momenat, jer ako beremo prezelene plodove, znači nećemo imati kvalitetno ulje, ili ako budemo puno čekali, onda nećemo opet imati ono što bi trebali imati. Dakle, jel postoji opasnost još od leta ili? Pa nema više opasnosti. Treća, ono što se sanirano. Saniralo se, da. Mi smo davali preporuke i za zaštitu i sve. Neki su ispoštivali pravila, neki nisu. Ove godine pratili smo 3 leta. Prvi ubod masline muhe bio je manji, drugi je bio malo veći. Treća generacija masline muhe na nekim je napravila veće štete nego što je inače bilo do sada primjer. Jer su se poklopili baš uvjeti vlažnost, odnosno visoke one temperature. Jer muha vam leti od 18 do 23, nekako su najbolji, najpovoljniji uvjeti za odlaganje jaja. Gospodin Milan Nevešćanin, vi ste, vidim, uspjeli tretirati masline kako treba, plodovi su u redu, nije bilo puno uboda. Maslinik mi se nalazi na proplanku, na brdu i uvijek ima mogućnost rujanja vitra, tako da mušica može manje djelovati nego u nizinama. A ima još jednu stvar u masliniku, ekološku zaštitu, to je buvač kojega su u Dalmaciji izbacili upotrebom cidokora. Jer parcela i maslinik u kome se polivalo cidokorom, tamo neće više rasti buvač. A buvač je prirodni pesticid protiv mušice. Znači imam ekološku sadnju maslina, imam ekološki maslinik, niti polijen ikakvim pesticidima, i u stvari imam ekološko ulje. Koliko ovdje ima stabala? Ovdje ima negdje oko 220 stabala. Red od reda je udaljen 9 metara, a maslina, sadnica od maslina 7 metara. Znači to je napravljeno po jednom standardu koje malo ko tako radi. Svi su mi govorili kad sam sadio maslina da će to biti široko, a već su se one polako počele spajati. I ja očekujem ovdje da će biti negdje oko 4 tone maslina, a masline su stare 18 godina. I tu ovisi o tome koliko će se platiti, će 15%, će 16-17%, a počet ću i brati za jednu 20-25 dana, neću prije. Jer vidim da su zdrave, da mogu izdržati, jedino ako dođe, ne daj Bože, nevrime, tuča ili velika jaka bura, more i otresti.
Inače kažu da je ovo područje, ova mikrolokacija Rastovac, da tu ima najviše stabala. Znači, moje se maslinik ovi nalazi negdje između Gustirne i Rastovca, zove se Muranšćak, za Muranšćak i to je kao bogom dana ta zemlja, to je zemlja pjeskulja, ima u njoj dosta zemlje i može izdržati dobro drži vlagu i jednostavno kad sam nosio zemlju na analizu, tlo je samo kao bogom dano za sadnju maslina. I ima oblice, a išao sam po onome pravilu pa sam svaku jednu desetu, petnaestu maslinu posadio, lastovku i levantinku, tako da imam oprašivača i da je sve ono baš po propisu kako treba. Svaka mikrolokacija je drugačija. Mi ovdje u Marini, s obzirom da imamo 15 mjesnih odbora i ono što se već zna dobro, to je najveći gro stabala maslina na ovim prostorima. Znači, područje Vinišća je drugačije u odnosu na područje Marinske Zagore, gore Mitlo, Vinovac, Blizna, Gornja i Donja. Znači, nema pravila, nije unificirano pravilo, pa da kažemo tu nema leta, ovdje ga ima, tamo ga nema. Znači, treba obići, pogledati da li je bilo uboda, napraviti onaj pokus, ono što smo, evo sad ću ponoviti, znači uberemo 100 plodova i ako primijetimo od 5 do 10% uboda, znači moramo ići aktivno sa zaštitom. U svakom slučaju, maslinarstvo je dobar posao. Maslinarstvo je dobar posao, samo kad bi tila država malo pomoć ovim mladim ljudima, kad bi im tila pomoć u sadnji maslinika, kad bi im tila pomoć u pripremi terena za plantaže. Veliki trgovački centri, odnosno gazde tih centara, uvoz ulje izvani za neke sitne novce i prodaju hrvatskom narodu falsifikat i time truju automatski svoj narod. Država ima načina, ima modusa i modela da bi to mogla spriječiti. Znači, ona mora izglasati kvotu da se može uvesti 50%, a 50% našeg ulja mora biti na našim štandovima i prodajnim centrima i trgovina u bilo kojoj trgovini. A to svaka država, to je napravila Grčka, to je napravila Španjolska, Italija, svi su to napravili, samo Hrvatska nije. Znači, naši veliki igrači, njih ima par, oni jednostavno uvozuju i radu što ih je volja. Naše ulje se ne može preksirati na tržište kvalitetno, a njihovo može. Na kraju krajeva to se može i zakonski propisati da se odredi postotak. Zakonski se može. Zastupljenosti domaćih proizvoda. Tako je, znači trebamo se ugledati na zapadne zemlje, trebamo se na zemlje Europske zajednice, tako da bude zakon nas istika i tamo. Evo, nekad smo govorili da općina Marina ima 1 milijun stabala maslina, sad govorimo da ima 1,5 milijuna. Koliko zapravo je plodan maslinarski kraj općina Marina? Ima li najviše maslina u Hrvatskoj? Pa po svim pretpostavkama ima. Zašto to naglašavamo? Ima jedan veliki broj još uvijek zapuštenih, znači koje su u šikarama. Da je to sad obnoviti, jedan veliki broj zadnjih 20 godina se podignuo novih broj stabala na ovim prostorima u Hrvatskoj. Ako se smatra da Hrvatska ima negdje blizu oko 5 milijuna, 5,5, pa onda možemo oduzeti od juga do sjevera. Znači, to je to. A kad govorimo o općini Marina, kažu da općina Marina ima više stabala nego cijela Istra. Upravo to. Ili i čak govore i za Brač. Upravo to. Marina ima najveći broj stabala. Jer Marina po prostornu, ona nije možda velika, ali je samo maslinarstvo. Znači, nema, vrlo malo se tu proizvodi povrće, jer unutar tih maslinika može se spomenuti da tu ima i smokava, badema i tako dalje. Ali maslina, znači, još je najveći problem što dominira, naravno. Ali je najveći problem što tu opada proizvodnja grožđa, odnosno smanjuju se nasadi pod vinovom lozom jer ih obrastaju maslinici. Čuli smo, općina Marina ima potencijal za biti pravi maslinarski biser, pravi maslinarski kraj. Trebalo bi zapravo iskoristiti svaki komad, svaki pedal zemlje i zasaditi masline. To bi bilo dobro i za poljoprivredu i za turizam.
Obavještavamo maslinare da se na opašačkim mjestima bilježi let treće generacije maslinine muhe srednjeg do jakog intenziteta. Nove infekcije mogu rezultirati štetama koje će utjecati na kvalitetu ulja, stoga preporučujemo primijeniti kurativnu metodu, izvršiti tretiranje cijele krošnje pripravcima registriranim za ovog štetnika. Karenca za ove pripravke iznosi 7 dana. Ukoliko pak maslinari planiraju kasniju berbu, moguća je uporaba sljedećeg pripravka. Karenca za ovaj pripravak je 21 dan. Pripravke koristiti prema uputama proizvođača, nakon tretiranja popuniti evidencijski list o uporabi sredstava za zaštitu bilja, a potrošenu ambalažu propisno zbrinuti. Ovu obavijest je napisala magistrica Ivana Župić. Bliži se početak prerade maslina, neki maslinari zapravo žele ranije brati svoje masline. Evo, u ovoj najvećoj uljari u Hrvatskoj, uljari Bilaja na području Svinca, također se pripremaju za preradu. Ovdje smo u najvećoj uljari u Hrvatskoj na području Svinca. Bliži nam se početak prerade, gospodine Miljak. Vidimo, pripremaju se pogoni. Pa evo, upravo smo pri kraju. Završetak je ovih pripremnih radova i nadamo se dobroj sezoni. Očekujem ovdje malo bolju preradu nego prošle godine. Jer kažu da ima uroda. Ovdje u našem kraju, Bogu hvala, da ima. Ono što najviše zanima maslinare, a to je cijena. Pa ja sam odlučio, kao i prošle godine, znači ne podizati cijenu, ostaću sa cijenom istom kao i prošle godine, znači kuna po kilu. Vi ste i do sada radili po toj cijeni, što kažu druge kolege? Pa slušajte, nekima je drago, nekima nije baš drago, ali ja sam se odlučio tako i ljudima sam obećao da će biti takva cijena. Mislim da nema razloga, nema nikakvih argumenata za dizanje cijene, prema tome ja ostajem na kuni. Ovo su dvije samostalne linije, odvojene jedna od druge, znači kompletno odvojene od svoga, od grijanja, znači od početka do kraja proizvodnje, one su neovisne jedna od drugoj. Znači jedna može raditi, druga ne mora, ali najbolje je kad obe dvije rade, znači da onda radimo u punom kapacitetu. Znači, maslinari se naruče, sve kreće izvanka od vaganja i pripreme i onda kreće, znači, obrada, pranje, mljevenje, onda se dogrije 30 minuta i normalno proces sami traje 45 minuta, ali kad kažem 45 minuta, na sat radimo 4 tone sa jednom linijom, to znači da nije 45 minuta cijeli proces, ali u pravilu proces traje za jednog čovjeka 45 minuta. To su standardi zapravo propisani na visokom nivou, onako kako treba biti. U pravilu, mi koji vodimo automatiku, mi samo nadgledamo. U pravilu, mi ne možemo tu ništa niti promijeniti, niti dodati. Ona, ljudi se nekada, uvijek se neko ima neke svoje prohtje, neke svoje zahtjeve, znači želi bi da to malo duže traje ili grije mi malo više. Znači u ovom procesu nema grijanja više ili grijanja manje. Koliko je automatika odredila, to je tako. Znači jednostavno držimo se toga nekoga standarda i radimo po istom standardu. Isto tako imamo ekološku uljaru i trudimo se da maksimalno iskoristimo strojeve, a s druge strane maslinari maksimalno da iskoriste nas. Mi smo, da budemo na usluzi, a iako smo mi uslužna djelatnost, ali... U svakom slučaju, svaki maslinar želi biti prvi, jel tako, da se ne čeka puno, jel tako? Tako je, u nas u pravilu nema čekanja zato što ne prebacivamo kapacitete, znači čekanja se uvijek, na svakoj uljari se toga ima i kašnjenja uvijek ima. A to vam se izričito događa iz razloga što, primjer, ja kad krenem u berbu kao maslinar, kažem uljari doniću 1000 kg maslina na preradu i kad sam došao na uljaru imam 1200. Mi kao prerađivači nećemo nekoga vratiti za tih 200 kila, ali kad vi radite 20 sati kontinuirano 30 dana u mjesecu, znate kako vam se skupi u jednome danu, znate imati 5-6 tona ili 10, do 10 tona više maslina u tome danu, a niste ih zapisali, znači krivica nije na nama, nego izričito na maslinarima, ali nama je drago da donose više, bolje da donesu više nego da donesu manje. Doktore Gugić, vi pratite stanje u maslinicima, kakva će biti ova maslinarska godina i prerada?
Evo, mi smo ovdje u jednoj najvećoj uljari u Hrvatskoj. Hoće li ona imati posla ove godine? Ove godine posebno pratim stanje maslinizma. Naime, ove godine pratim lipidogenezu, znači stvaranje ulja u našoj oblici. I to sam počeo 1.8. pa ću pratiti do 15.11. Jučer ima najnovije podatke od jučer. U maslinoj oblici sada ima 11,5% ulja. I sada neka ne misli naši maslinari da će oni dobiti 11% ulja iz maslina koje donese na uljaru. Pazite, on će donijeti 100 kila maslina, primjera, 11,5 kila ulja. Iz uljari on mora najviše od njih 90% i to od uljara koja je umjerena, koja dobro radi. A ja znam da je ova uljara umjerena i da dobro radi. I iskoristio je preko 90%. Sada je najvažnije kazati kad kreće prerada u jednoj i drugoj uljari i naravno radno vrijeme je non stop. Gledajte, ja sam svake godine u zadnjih 13-14 godina smo krećali, znači druga sedmica u 10. mjesecu. Ali vremena se mijenjaju. Neki ljudi hoće malo prije brati, neki ne mogu iz razloga ovoga i onoga. I što se tiče mene, ja sam spreman. Znači, uljara u najevima zvanično će biti otvorena, znači 14. Ali ja sam spreman već sad. Znači, ljudi koji žele raščiniti masline, nek dođu, nek se jave i ja ću to napraviti. Hvala. Naravno, prije svake prerade, obavezno, kako jedan, tako drugi pogon, ja proćem sa svojim maslinama. Znači, želim da budem siguran da je to sve funkcionira kako treba, da je sve dovedeno u red i tek onda, znači, činim masline drugim ljudima. Druga, ova ovdje? Ova ovdje u Svincima, doli na magistrali, znači ova ovdje, će biti otvorena, računali smo 21. ali to nije ništa fiksno. Znači, može doći do promjena, zavisi kako ljudi počnu zvati, ja sam spreman. Znači, evo, pripreme su u tijeku, pri kraju, dakle, tako pitanje je dana za... Tako je, detalji su malo šminkanja, malo nekih detaljčića da ljudima bude ugodno i to, ali što se tiče strojeva, to je spremno već. Jer ja ništa ne prepuštam slučaju u smislu da kad čim završi prerada, ja počnem sa konzerviranjem, čišćenjem i pripremanjem uljare za sljedeću godinu. Znači, to kod mene nema, sad ćemo zadnji tren i to on dolazi u obzir. Dakle, vama priprema traje gotovo cijelu godinu? Pa onaj koji je stroja kao ja, on zna da to ne može tek tako doći. Znači, to ako želite raditi kako treba, znači profesionalno, ako želite raditi štrc brc, ja to tako ne želim raditi, jednostavno, ja sam zavolio ovaj posao, zavolio sam ove ljude, zavolio sam jednostavno, volim ovo što radim i to je to. Oznakom izvornosti zaštićena su još dva hrvatska proizvoda. Korčulansko maslinovo ulje, ekstra djevičansko maslinovo ulje koje se dobiva izravno iz ploda masline, autohtonih sorti, lastovke i drobnice, pojedinačno ili u kombinaciji u najmanjem udjelu od 80%. Na posebnost ulja utjecali su specifični pedoklimatski uvjeti otoka Korčule, te naravno utjecaj čovjeka. Kako bi kultivirali brdovite i krševite terene otoka Korčule, lokalni su i stanovnici pretvorili u terasasta tla, ograđena suhozidima na kojima se uzgajaju nasadi maslina, prvenstveno, kako smo rekli, lastovke i drobnice. Posebnost se ističe mirisom po zelenom plodu i lišću masline, te okusom ujednačene srednje do intenzivne gorčine i pikantnosti, što je posljedica većeg udjela ukupnih fenola koji su odgovorni za senzorska svojstva, odnosno gorčinu ulja i njegovu pikantnost. Područje proizvodnje obuhvaća cijeli otok Korčulu. A danas se uzgojem maslina i proizvodnjom maslinovog ulja na otoku bavi oko 1000 poljoprivrednih gospodarstava i 10 uljara, te maslinarstvo predstavlja važnu gospodarsku djelatnost Korčule. Snažna poveznica paške janjetine i zemljopisnog područja otoka Paga rezultat je tradicije i stjecaja različitih okolnosti. Paška ovca kao autohtona zaštićena pasmina otoka Paga, koja se uzgaja samo na Pagu. U razdoblju od janjenja do klanja, janjad paške ovce neprekidno boravi zajedno s ovcama i siše. Istraživanjima je utvrđeno da se odlike trupa i kakvoća mesa paške janjadi razlikuju u usporedbi s janjadi sličnih pasmina.
Zbog blage mediteranske klime, paške ovce zajedno sa janjadi životni vijek provode na otvorenom. Držanje ovaca i janjadi danonoćno na otvorenom, na buri i suncu, nezagađenim pašnjacima i svježem morskom zraku također utječe na odlike kakvoće mesa, čineći ga drugačijim od mesa janjadi iz kontinentalnih područja. Paška janjetina konzumira se isključivo termički obrađena, a meso je izrazito sočno i mekano, ugodnog okusa i blagog mirisa, kao posljedica klanja mlade mlijekom hranjene janjadi. Idući tjedan kreću tri natječaja iz operativnog programa za pomorstvo i ribarstvo. Stoga je Ministarstvo poljoprivrede objavilo tri pravilnika u okviru operativnog programa za pomorstvo i ribarstvo zbog dodjele potpore za ulaganja u ribarska plovila u segmentu gospodarskog ribolova na moru i gospodarskog ribolova na slatkim vodama, te dodjele potpore u segmentu kočarskog ribolova za vrijeme privremene obustave ribolovnih aktivnosti. I to prvi pravilnik o uvjetima, kriterijima i načinu dodjele potpore u okviru mjere 1.8, a to je zaštita zdravlja i sigurnosti. Ukupna financijska alokacija za provedbu ovoga pravilnika iznosi oko 4,5 milijuna eura, dok je maksimalan iznos potpore kojega korisnik može ostvariti 400 tisuća kuna po plovilu. Drugi pravilnik o uvjetima, kriterijima i načinu dodjele potpore u okviru mjere 1.20, to je energetska učinkovitost i ublažavanje klimatskih promjena. Ukupna financijska alokacija za provedbu pravilnika iznosi više od 2 milijuna eura, dok je maksimalni iznos potpore kojega korisnik može ostvariti 200 tisuća kuna po plovilu. Treći pravilnik u okviru mjere 1.9 je privremeni prestanak ribolovnih aktivnosti. Privremeni prestanak ribolovnih aktivnosti pridnenim povlačnim mrežama, kočama, za rujan listopad 2016. godine. Za razdoblje od 16. rujna 2016. godine do 15. listopada 2016. godine. 30 dana na području ribolovnih zona C, D i E, osim podzone E2 i dijela podzone E1, sjeverno od spojnice Rta Grota na otoku Tresu do Rta Pelova na otoku Krku. Pravilnici će se provoditi putem javnih natječaja koji će biti objavljeni u sljedećih tjedan dana, a koji će detaljno propisati dokumentaciju koju je potrebno priložiti uz prijavu. Uprava ribarstva Ministarstva poljoprivrede organizirat će radionice po obalnim županijama kako bi se ribarima olakšala i pojasnila prijava na sam natječaj. Evo jedne odjave sa ovom lijepom kapelicom. Naš maslinar iz ranije priče u emisiji Agrosvijet sagradio je ovu kapelicu, jel tako, Svetom Ivanu Apostolu. Ovu kapelicu sam sagradio 2008. godine i posvjetio sam je svome ocu, čovjeku koji je ostao bez oca od 12 godina i nije ima kap ulja u kući. I taj oltar u kome je stavljen Sveti Ivan Apostol, to je kamenca koju je moj otac sa svojim rukama isklesa i to je, u toj kamenci je ulija prvo ulje od svojih maslina. I sada ova kapelica čuva ovaj maslinik vaš? Ova kapelica čuva ovaj maslinik i svi ljudi dobre volje kad prođu ovdje zlamenaju se izmole Oče naš i ona je na čast i diku cijelom mistu. Mi smo upravo te 2008. snimali u ovom masliniku kad su bile mlade masline i kad se počela graditi ova kapelica. Eto, sad mi je posebno zadovoljstvo što odjavljujem iz ovog lijepog mjesta kad je kapelica i završena.